ovako nešto strašno na ovim se prostorima nikad nije dogodilo. Masakar u školi koji je počinio učenik. Odličan učenik koji je sudjelovao na školskim natjecanjima i htio postati astrofizičar. 13-godišnji Kosta stigao je jutros u svoju osnovnu školu u Beogradu i počeo pucati. Ubio je zaštitara i osmero svojih školskih prijatelja. U sumanutom pohodu ranio je još 6 djece i profesoricu iz povijesti, a onda je sam nazvao policiju i ispričao što je napravio. Napad je planirao mjesec dana, imao je i popis učenika koje planira ubiti. U školu je stigao s 2 pištolja, a u ruksaku je imao još streljiva i nekoliko molotovljevih koktela. Oružje je uzeo iz očevog sefa, a s ocem je išao i na streljanu učiti pucati. Uhićeni su mu i otac i majka, a on se nalazi na posebnom odjelu klinike za neuropsihijatriju. Ima 13 godina i ne može kazneno odgovarati za zločin koji je počinio. O zločinu koji je zgrozio cijelu Europu izvještaj Ane Trcol. 13-godišnji dječak Kosta K. napadač na beogradsku osnovnu školu izgleda poput svakog drugog djeteta. Uhićen je jutros nakon što je pištoljem ubio i ranio učenike i djelatnike škole u tragediji kakva se do sad nije dogodila u Srbiji i na ovim prostorima. Dok sam se penjala, čula sam zvukove i mislila sam da su to neki dečaci, mislim neka deca, bacali petarde i da im je kao bilo zabavno. Ali međutim, posle se čulo još bliže i bilo je, taj zvuk je dolazio od ispred škole. I onda sam vidjela kako obezbeđenje pao na pod. Ti za malo nisi, ona meni kaže, on je mene pogledao u oči i pištolj je pucao je tamo, nije u mene. Ja sam se sagla, kaže, istračala sam i odmah otišla u mlađi razred, vidi gde je naše treće dete, što je 7 godina ima. I utrčala u deljenje, nastavnica je videla kao šta je sad ovo, kaže, pucaju nastavnice. Motivi krvavog pohoda na školu nisu poznati. Dječak je tamo došao s 2 pištolja i 4 molotovljeva koktela. Škola je osim zaštitara imala i policajca i video nadzor. Videla sam kako iz moje škole nastavnici trče gore, zaključali su prvo sve školu. I rekli su nam da smo izlazimo svi učionice i bili smo ovdje u jednom kabinetu gdje je bio pogled iz terase na dvorište iz ribnikara. Napad je dječak planirao mjesec dana. Imao je plan školske zgrade i popis učenika. Sam je radio plan ulaza u školu, izlaza u školu koja je nađena na njegovom radnom stolu i kako je sam rekao ovdje, odredio je prioritetne mete. Skica malo izgleda kao iz neke video igrice ili iz nekog horror filma. Bio sam na hiljade uviđaja i izvršenih zločina, tragedija. Ovo je u srpskom društvu nezapamćeno. Uhićeni su i roditelji dječaka. Oružje je nabavio od oca, liječnika, koji je policiji rekao da je pištolje, za koje je imao dozvole, držao u sefu pod ključem. On je zajedno sa ocem išao na ustreljane, trenirao je pucanje. Šta reći, mislim, da li dete od 12 godina, 13 godina treba da se time bavi. Dječak ne može kazneno odgovarati jer nema 14 godina. Nakon što mu naprave toksikološki nalaz, razgovore s njim će obaviti predstavnik Centra za socijalni rad, psiholog i psihijatar, a smjestit će ga u posebni dio klinike za neuropsihijatriju. 7 djevojčica i 1 dečak, pa to je tragedija nezapamćena. Ovaj grad treba bude u crnom. Ceo. Ceo i da ovdje plačemo svi zajedno. Ma šta da kažem, suvišno je za te porodice koje su izgubile svoje najbliže. Sa 40 godina radnog staža u zdravstvu i 90. godinama kad smo se nagledali svakakvih povreda, ovo je možda najstrašnije moje iskustvo i kao lekara i kao čovjeka. Tijekom dana građani su se počeli okupljati kraj škole kako bi odali počast izgubljenim životima. U petak počinje i trodnevna žalost u cijeloj Srbiji.